veliki pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. U današnjem videu ću vam pričati, u stvari pokazat ću vam kako možete da smanjite link. Na primjer, ako imate predugačak link i ne možete celog da ga stavite negdje, pokazat ću vam kako ga smanjiti. Znači ja ću uzeti sad link mog kanala, pošto je on malo duži, evo ga, i zalepit ću ga ovdje i ići ću samo ovdje na ovaj plavi kvadratić i znači dobit ću manji link. Evo ga taj link, njega ću samo kopirati i sad ćemo ga zalepiti na Google, da vidimo da li to radi. Evo ga, sad ćemo da vidimo da li radi. Evo ga, radi. Znači ovo je 100% siguran sajt, pošto je Google, ja ću vam link staviti u deskripciji videa, tako da ne morate da brinete. Ovaj link možete deliti 100% svima, pošto je ovo ispravno i ne možete nikom dati viruse ili bilo šta. Tako da to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem. Ćao!